Pozdrav svima! Mi smo učenice osnovne škole Ivan Goran Kovačić Gora. Ja sam Elizabeta. Ja sam Marta. Učenice smo šestoga razreda i članice smo školske Marije Goranka. Naša voditeljica je učiteljica glazbene kulture Maja Ostojić, voditeljica sekcije Ekolozi. Unutar sekcije Ekolozi sadimo i uzgajamo ljekovito bilje, beremo, sušimo i prerađujemo ljekovito bilje i ljekovite preparate. Izrađujemo aranžmane, svijetlje i učasne predmete. Osnovna škola Ivan Goran Kovačić nalazi se u srcu Banovine u prekrasnom selu Bora. Okružena je prirodnim ljepotama, šumom, bošnjacima, pašnjacima i ljekušanjem. Uključeni smo u program Eko škola i za sada imamo osvrljeni status Eko škole. Ovim putem predstavljamo vam naš proizvod. Video sliku s motivom djeverica. Zašto djeverica? Djeverica je naš zaštitni znak i u školskom dvorištu imamo stanište u kojem stane čak 3 djeverice. Veselimo se što svaki put kad ih ugledamo i nadamo se da će naša slika razveseliti kupce i uljepšati životno okruženje. Za slika nam je potrebno tvrdi karton, lajka žutica, šablona djeverice, vruće ljepilo i puno sređenja. Na tvrdi karton nalijepili smo platnu žuticu koja nam služi kao podloga. Od metalnog filca izrezali smo dijelove djeverice koje ćemo zalijepiti vrućim ljepilom na podlogu. Kad se djelovi zalijepimo,